doba. Dragi svi, prvo želim reći da mi je neizmjerno žao što nisam večera s vama u Brseću. Ali kao što svi znamo, pandemija je to spriječila. I iako je sada nekako i moguće putovati, nisam bila u mogućnosti da organiziram put u Brseć. Žao mi je zbog toga. No, kako god, u svjetlu sveukupne situacije, želim izraziti zahvalnost da je projekt uspješno završen. Sredinom ožujka, kada se blokirala Europa, bila sam manje više sigurna da se projekt neće uspjeti realizirati. Na tome zahvaljujem. Zahvaljujem timu projekta Lungomare Art, Marti Glažar, Danijelu Bukoviću, Ivi Kelentrić, Mihalu Kolecku, koji je kurirao projekt, Ricardu Staraju i Luki Jedretiću, gospodinu i gospođi Franković, te gospodinu i gospođi Dekarina, gospođi Vandiš Kalamera, te svima u zajednici koji su pomogli da se projekt realizira. Vjerojatno ne moram objašnjavati koliko sam bila oduševljena kada sam došla prvi put u Brseć. Čuješ priče o ljepoti ovoga mjesta od brojnih posjetitelja. Biti zadužen za razmišljanje o ovom mjestu i tek ostaviti nešto ovdje, kakav je to samo luksuz, ali priznajem, malo je i zastrašujuće. Posjetiti neko mjesto kao umjetnik da bi razvio projekt uvijek je pomalo neobično. Tko sam ja da išta kažem o mjestu gdje vi živite? Kako ja mogu znati išta o ovome mjestu? Što mogu ja smjestiti u ovo mjesto koje je već prekrasno? Najviše sam se trudila opažati stvari, slušati zvukove ovog mjesta, tražiti detalje, gledati što to progovara meni i pričati s ljudima imaju li stvari koje ja primjećujem ikakvog značenja. Poput kamenih klupica ispred kuća ili prolaz ispod stare škole. Slova upisana u kamene zidove starih kuća, crkva, boje kamenja na plaži. Moj zadatak je bio razmisliti o školi koja se nedavno zatvorila. Pa tako je Iva, meni i Marti dogovorila susret sa dvoje bivših brsečkih školaraca, Anom i Antonom, koji su bili zadnja generacija polaznika brsečke škole. Nekako su se ovom susretu pridružila i ostala djeca iz Brseća, te oživili gotovo prazan prostor zgrade brsečke škole. Imali smo priliku zaviriti u stare bilježnice, pa tako i u Lukinu bilježnicu iz prvog razreda koja je bila puna crteža i vježbi iz geometrije. Luka, poprilično sam sigurna da je od tada nisi pogledao. Listanjem tih bilježnica i trenutak u kojem se djeca sjećaju brsečkih školskih dana, na ovom mjestu, koje će s vremenom postati nešto drugo, postalo je za mene možda najvažniji dio projekta koji se danas ovdje predstavlja. Odmah pored škole nalazi se zid ispod volte koji je prošaran grafitima već desetljećima. Pitala sam ljude, no nitko mi nije mogao točno reći koliko dugo vremena te šare krase taj zid. Tko je napravio te grafite, pa mi se činilo da je to manje više nebitno. Možda i je, ali meni se svidjelo kako izgleda taj zid. Crsteži sastavljeni od različitih linija. Mislim da ima nečeg lijepog u tim tragovima života, u načinu na koji oni tamo stoje već desetljećima na zidu. Stoga sam odlučila učiniti ove slučajne crte trajnijima. Ove crte na kamenu koje vidite ispred sebe, one su ništa više doli kombinacija dijelova crta na onome zidu te dijelova preuzeti iz starih bilježnica. Luka, na ovoj skulpturi nalazi se dio kuće koju si crtao kad si bio dječak. Ana, ovdje se nalaze crte preuzete iz tvoga imena s korice bilježnice. I Anton, neki dijelovi tvojih matematičkih lekcija su isto tu. Mnoge druge crte i crteži koje je netko napravio u nekom trenutku. Svaki potez na ovom kamenju ovisi o crti koju je netko napravio u nekom vremenu na nekom mjestu. Koliko je vas ikada pogledalo u bilježnice koju ste popunili kad ste imali 8 godina? Željela sam učiniti neke od tih tragova koje ostavljamo iza sebe i više nikad ne gledamo trajnima. Ne morate znati sve ovo. To su apstraktni crteži na kamenu, ali oni nisu slučajni. Ali ako vam ove linije i dalje izgledaju kao slučajne šare, to je također u redu. One mogu imati i drugu funkciju. Ovo mjesto je mali park, ali je također ulaz u mjesto. Nalazi se tik do parkirnih mjesta, te je mjesto gdje se igraju boće i okra. Ovo kamenje je o svim tim stvarima koje sam spomenula, ali oni su također jednostavno
i klupice. Pa tako na njima možete sjediti dok igrate boće. Možete se penjati po njima dok vašim roditeljima treba predugo vremena da dovrše večeru u konobi Batelan. Možete sjesti na njih i istresti pijesak iz cipela i vaših torba prije nego li uđete u auto. Jako sam sretna što je općina bila spremna renovirati jog. Ja sam osobno užasna u igrama s okruglim predmetima, ali uvijek mi se sviđa kada je igralište smješteno pored prekrasnog vrta, pored mjesta za susrete, stoga se nadam da će ovaj park nadahnuti ljude, lokalno stanovništvo i posjetitelje da opet boćaju. A dok boćate, boće same po sebi ostavljaju prekrasne linije u pjesku. Na kraju, želim zahvaliti Ivi. Sa mnom si pričala o Brseću, upoznala me s ostalim stanovnicima, upoznala me s djecom i pokazala mi put do plaže. Hvala svima koji su razgovarali sa mnom, koji su mi pokazali crkvu, zvonik, muzej, koji su razgovarali sa mnom o krajoliku i mjestu. Uživajte u ovoj večeri, ja ću se pobrinuti da što prije dođem u Brseć. Sophie Thorsen. Hvala najljepša, a vi ponovno spojite vaše dlanove i pozdravite direktoricu Rijeke 2020, gospođu